Danas ćemo vam pokazati kako ćete napraviti jednostavan šal. Evo, imamo ovu debelu vunu i igle broj 8. Ovaj šal je pogodan za izradu početnicima, budući da koristit ćemo samo tehnike pravih i krivih očica. Veoma jednostavan uzorak ćemo raditi. Prvo je potrebno da nametnete 16 očica. Vi možete nametnuti bilo koji broj očica, ali ako želite raditi našim uzorkom, potrudite se da bude djeljiv sa 4 kako biste uzorak lakše pratili. Znači, omotat ćemo ovako oko kaži prsta nit, oko palca. Zatim ćemo iglu provući. Ovdje zahvatiti, napravit ćemo početnu omču. Zatim ćemo zahvatiti nit s unutarnje strane. Imamo dvije očice. 4. Vi možete nametati bilo kojom tehnikom očice koju poznate. 8. 10. Ja volim nametati ovom. Pazite da ne zatežete previše, kako biste poslije mogli lakše raditi. Da vidimo. Imamo 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 očica. I sada izrađujemo. Dvije očice pravo, dvije očice krivo. Znači, samo prvu očicu ćemo uvijek skinuti kao pravu. Zatim drugu radimo pravo. Sada radimo dvije očice krivo. Zatim opet dvije očice izrađujemo pravo. Sada dvije očice krivo. Da opet dvije očice radimo pravo. Te dvije očice izrađujemo krivo. Dvije očice pravo. U idućem redu ćemo raditi jednu očicu pravo, jednu krivo. Znači, sada imamo, okrećemo rad i izrađujemo. Prvu očicu samo ćemo prebaciti, a zatim jednu očicu krivo, znači jedna pravo, jedna krivo, jedna pravo. I tako ćemo raditi do kraja. Koliko god imamo vune, toliko ćemo napraviti redova. Znači, jedan red radimo dvije očice pravim bodom, jedan red dvije krivim, dvije prave, dvije krive. A zatim u idućem redu jednu očicu radimo pravo, jednu krivu. I tako u biti ćemo izrađivati do kraja šala i dobit ćemo jednostavan patent uzorak koji je veoma lijep, mekan, znači jedna pravo, jedna krivo. Znači, okrenemo rad,
I radimo dvije očice pravo, dvije očice krivo. S tim da evo prvu ćemo skinuti. I sada dvije pravo, dvije krivo. Dvije očice pravo, dvije očice krivo. Dvije očice pravo, dvije krivo. Znači, kombinaciju ta dva reda radimo do kraja. Dvije pravo, dvije krivo. A sad ćemo vam pokazati. Evo, sad se već počinje vidjeti taj patent uzorak. Kada napravimo puno više redi, on će doći više do izražaja. Sada, kada smo pri kraju rada, naš uzorak izgleda ovako. To vam je taj običan patent bod. Evo, sad ćemo još uraditi zadnji red. Znači, jednu očicu radimo pravo, s tim da prvu samo skinemo, drugu krivo. Znači, cijeli ovaj šal radili smo na način da smo prvi red radili dvije očice pravo, dvije krivo, a drugi red jednu očicu pravo, jednu krivo. I tako smo dobili ovaj patent uzorak. Meni je on jako lijep za šalove. Želite li vidjeti ostale naše nove videe? Pretplatite se na naš kanal. To vam je besplatno, ali ćete tako dobivati obavijesti svaki puta kada snimimo novi video. Isto tako, za dodatne tehnike i pojašnjenja možete pogledati naš portal pletenje.net. Možete nas pratiti i na Facebooku i Instagramu. Ali veoma je važno da se pretplatite kako biste poslije dobivali što više obavijesti o našim novim uradcima. Evo, sada radimo zadnji red, a zatim ćemo završiti rad. Evo, sada kada smo napravili zadnji red, završavamo. Završavamo na sljedeći način. Provući ćemo iglu kroz oba dvije očice i isplesti ovako okrenutu pravu očicu. Zatim ćemo očicu vratiti i ponovit ćemo postupak. Iglu ćemo provući kroz oba dvije očice, provući i vratiti. Na ovaj način inače završavate radove. Znači, uvijek provlačite kroz dvije očice iglu, ispletete očicu koju vraćate na iglu. Znači, veoma jednostavno. Evo. Znači, završavate pletivo i evo, dobivate završetak. Nemojte prelabavo, da vam ne bi bilo tu na kraju onda rastegnut rad. Znači, kroz dvije očice i ispletete. Još vam je ostalo par očica. Znači, svaki put novu očicu vratite na iglu u lijevoj ruci.
Zatim provučete kroz oba dvije. Vratite te kroz oba dvije. Provučete. Sada ćete završiti tako da ćete cijelu ovaj ostatak, evo meni je ostalo još za nekoliko redi, provučete. Znači sve ovo što vam je ostalo niti provučete kroz ovu očicu i pritegnete. A ovo ovdje odrežete škarama. Znači, ovaj dio odrežemo škarama i naš šal je gotov. Nestane mi cijeli u